Ništa ne čini čovjeka tako pustolovnim kao prazan džep. Onaj tko otvara školska vrata, zatvara zatvor. Umrijeti nije ništa, ali strašno je ne živjeti. Dijamanti se nalaze u tami zemlje, a istina u tami uma. Ne obrazujte svoju djecu da budu bogata. Obrazujte ih da budu sretna kako bi znala vrijednost stvari, a ne cijenu. Nijedna vojska ne može odoljeti snazi ideje čije je vrijeme došlo. Budućnost ima nekoliko imena. Za slabe to je nemoguće, za uplašene je nepoznato, ali za hrabre to je idealno. Oni koji ne plaču ne vide. Voljeti drugu osobu znači vidjeti lice Boga. Čak i najtamnija noć će završiti, a sunce će izaći. Inicijativa je činiti pravu stvar bez da ti se kaže. Upornost je tajna svih pobjeda. Znati, razmišljati, sanjariti. To je sve. Nema korova i nema bezvrijednih ljudi. Postoje samo loši poljoprivrednici. Promišljati znači gledati sjene. Nevolja stvara ljude, a prosperitet stvara čudovišta. Voljeti ili biti voljen, to je dovoljno. Ne traži ništa dalje. Nema druge dragocjenosti koja se može pronaći u tamnim naborima života. Onaj tko svako jutro planira transakcije dana i prati taj plan, nosi nit koja će ga voditi kroz labirint najprometnijeg života. Kada diktatura postane činjenica, revolucija postaje pravo. Znanost kaže prvu riječ o svemu i posljednju riječ o ničemu. Ako ne gradiš kule u zraku, nećeš ništa izgraditi na zemlji. Naučiti čitati znači zapaliti vatru. Svaka riječ koja se izgovara je iskra. Izađi u svijet i radi kao da novac nije važan. Gledaj kao da te nitko ne sluša. Voli kao da nikada nisi bio povrijeđen. I pleši kao da te nitko ne gleda.
Pisac je svijet zarobljen u osobi. Radoznalost je jedan oblik ženske hrabrosti. Inteligentan pakao bio bi bolji od glupog raja. Kada ti se jednom ideja uvuče u glavu, pronaći ćeš je u svemu. Žrtvujmo jedan dan da bismo možda stekli cijeli život. Ono što stvara noć u nama može ostaviti zvijezde. Budi poput ptice na krhkoj grani, koja osjeća kako se savija ispod nje, ali ipak pjeva, znajući da ima krila. Žena će spavati samo s muškarcem kojeg poštuje. Kratkotrajan kao što je život, mi ga činimo još kraćim, nepažljivim gubljenjem vremena. Imate neprijatelje. To je priča svakog čovjeka koji je učinio veliko djelo ili stvorio novu ideju. Smijeh je sunce, tjera zimu s čovjekovog lica. Nema ničeg poput snova da stvorite budućnost. Ljudima ne nedostaje snaga. Ono što im nedostaje je volja. Glazba izražava ono što se ne može izreći riječima i ono što ne može ostati nijemo. Imaj hrabrosti za velike žalosti života i strpljenja za male. I kad završiš svoj naporan dnevni zadatak, idi spavati u miru. Sada je život ubio san koji sam sanjao. Ako moramo patiti, patimo na visinama. Uzbuđenje nije uživanje. Pravo zadovoljstvo leži u smirenosti. Najdragocjenija vina se ispijaju, a ne proždiru na gutljaj. Hvala na gledanju. Ne zaboravite komentirati koji vam se od ovih citata najviše svidio, ostaviti like i pretplatiti se na kanal.